Još od doba Nike Pulića nismo imali konkurentnog predstavnika na europskom brdu, no čini se da ipak dolaze bolja vremena. Za to su se pobrinula dvojica vozača, Damir Mašić iz Zagreba i Tomislav Muhvić iz Čabra, koji su ove sezone krenuli s ambicioznim planom odvoziti sve utrke europskog prvenstva. Na utrku smo došli s prošlogodišnjim autom Mitsubishijem Evo 9, koji je već osvojio titulu europskog prvaka 2011. Obzirom na prošlu godinu, kad ga usporedimo, nije baš sličan u odnosu na prošlu godinu, smo toga dosta izmijenili. Prva utrka europskog prvenstva vožena je u južnoj Francuskoj na stazi u blizini prekrasnog gradića Saint-Jean-de-Garde. Ove sezone vozi se 13 utrka u 11 europskih zemalja, a posljednja je u kalendaru naš Buzet. Vožene su 3 utrke, od kojih su se 2 najbolje računale za poredak europskog prvenstva. Na teškoj i zahtjevnoj stazi naši predstavnici skupljali su europsko iskustvo i uz dosta poteškoća završili svoj nastup. Tomislav Muhvić izvrtio se u prvoj vožnji, a Damir Mašić je već nakon starta osjetio probleme s diferencijalom koji su ga pratili do kraja natjecanja. Na kraju Muhvić 5., Mašić 7. u grupi N. Prvi europski bodovi su upisani, solidan nastup za početak. Sljedeća prilika bila je već za 2 tjedna u kultnom austrijskom Rechbergu. Tu je Tomislav Muhvić pokazao da je naučio europsku lekciju. Nakon sjajnih vožnji odnio je pobjedu u grupi N i tako postao prvi Hrvat nakon Nike Pulića koji se popeo na pobjedničko postolje europske brdske utrke. Pa prvu utrku išli smo koliko možemo. Napravio sam par grešaka, mislio sam da će nas koštati, na kraju se uspostavilo da nije, imali smo odmah prvo vrijeme. Drugu utrku, na početku, na predstartu vidio sam da glavni konkurent koji je bio drugi koristi drugčije gume. Tu smo odmah znali da je sekundu možemo imati lufta, jer sam znao da ja sam vozio lani na takvim gumama, pa sam znao da se ne da napraviti isto vrijeme. Tako da drugu vožnju ušli smo rezervirano, napraviti, doći do gore i znali smo da je to bilo dovoljno, što je na kraju i bilo. Nakon 2 utrke, Muhvić se nalazi na 3. mjestu ukupnog poretka u kategoriji 1 sa samo 2,5 boda zaostatka iza vodećeg Čeha Jaromira Malija. Uspješni austrijski dan upotpunio je Damir Mašić 5. mjestom u grupi N, iako se i dalje traži sa svojim Mitsubishijem. Pa uglavnom rezultat nije bio loš s obzirom na sve što je bilo danas. Rezultat je bio dobar. U Rechbergu su nastupila još dvojica Mađara s hrvatskom licencom, Ištvan Kavec te Laslo Šaš, te Zlatko Brozović koji je zauzeo 3. mjesto u kategoriji 4 povijesnih automobila. Ovog vikenda vozi se 3. utrka europskog prvenstva na stazi Rampa de Falpera u Portugalu, gdje opet očekujemo uspješne nastupe hrvatskih predstavnika. Mjesec dana kasnije nego što je bilo planirano, kreće nova domaća karting sezona. Prva će utrka nacionalnog otvorenog, ali i državnog prvenstva Republike Hrvatske, što ga raspisuje Hrvatski auto i karting savez, biti prva nagrada Prelučke legende Čakovec 2013. koja će se 26. svibnja u organizaciji riječkog autokluba RI Autosport održati na stazi karting centra Belica nadomak Čakovca. 7 mjeseci zimske pauze mnogi su iskoristili za brojne treninge, ne samo na hrvatskim karting stazama, već i u susjedstvu, u slovenskim ili talijanskim karting centrima. Prošlogodišnja sezona bila je bogata natjecanjima. 6 utrka s ukupno 12 nastupa na stazama u Novom Marofu, Virovitici i Zagrebu okupili su tijekom sezone ravno 50 kartingaša iz 10 klubova. Na tim pokazateljima temelje se najave ovogodišnje sezone, za koju se vjeruje da će objediniti 6 manifestacija, ali čak sa većim ukupnim brojem sudionika u sezoni. Za ovogodišnje prvenstvo raspisane su 4 klase. 10 se vozačica i vozača očekuju u klasi Limač 50, namijenjenoj najmlađem uzrastu od 5 godina. Novosti da će i oni po uzoru na starije kolege voziti po 2 utrke, a na kraju svake manifestacije uobičajeno svi će biti nagrađeni i proglašeni svojevrsnim pobjednicima. Već nekoliko sezona najbrojnija je klasa Mini Kart 60, pa se vjeruje da će i ove godine biti još brojnija, tim više što je dio Limača stekao pravo natjecanja sa većima.
Prošle su se godine izdvojila dva mlada asa, Damjan Sekulić, član Virovitičke Kobre, i Max Herendić, KK1 Zagreb, koji su već ovog proljeća svoje vještine dokazivali u međunarodnim utrkama izvan Hrvatske. No uz njih je bila nekolicina podjednakih od kojih se ove godine očekuju češća pobjednička postolja i pobjede poput Lea Srđenovića, Jana Pokosa, mlade dame Mateje Turk ili Riječanina Matije Jurišića. KF3 već je ozbiljna klasa za velike dečke. Gotovo nedodirljiv prošle sezone bio je prvak William Mucak sa 8 pobjeda, a parirali su mu Juraj Kovačić i početnik u hrvatskom prvenstvu Marino Radetić, od ove sezone član AK Opatija. Filip Romić svoje rezultate potvrdio naslovom prvaka i statusom najboljeg seniora prošle sezone. U najjačoj klasi KZ2 bio je nedostižan i za Ivana Žovana i Žarka Martinjaka, koji su ga vjerno pratili na stazama. Ekipno su još jednu sezonu bili gotovo nedostižni Zagrebčani iz najtrofejnijeg hrvatskog karting kluba 1, ali velikog su konkurenta dobili u Virovitičanima, u Kobri. Za ovu sezonu klubski okršaj bit će još žešći jer su se mnogi klubovi pojačali kvalitetom i brojnošću. Organizatori prve utrke, riječki kartingaški zanesenjaci, ove su godine u svojoj sredini okupili 10-ak vozača. Od prije 2 godine, pokretanjem karting škole Prelučka legenda, kroz koju je u 2 generacije prošlo 80-ak mladih, karting je ponovo živnuo na Kvarneru. Tako se u nekoliko klubova Kvarnera i Istre ove godine okupilo 15 kartingaša koji će obogatiti državno prvenstvo. Autoklub Ri Autosport u nedostatku prave natjecateljske staze u Rijeci i okolici odlučio se za organizaciju na stazi Belica, nekada nezaobilaznom hrvatskom centru karting sporta. Riječanima su u realizaciji utrke pomoć pružili iskusni suci Automoto karting kluba Kobra iz Virovitice i domaćini karting udruge Međimurske županije. Tražite odmor vaših snova? Laguna Poreč čeka vas raširenih ruku. Uronite u zelenilo netaknute prirode. Kristalno plavetnilo mora. Raj za vaša osjetila. Bogatstvo povijesti i kulture. Udobnost i mir za uživanje. Vrhunski hoteli, apartmani i kampovi. Otkrijte nove doživljaje. Poreč, Istra, Hrvatska. Odmor za pamćenje. Hrvatski autosport ostao je bez još jedne legende. U 72. godini napustila nas je Mira Nikolić, najtrofejnija hrvatska vozačica s 30-godišnjom uspješnom karijerom. Mira Nikolić, ili za prijatelje jednostavno Mucek, po mnogo čemu je bila posebna. Svoje najveće uspjehe ostvarila je u zlatno doba automobilizma 70. i 80. Njezina glavna disciplina bila je reli, gdje je pobjeđivala i mnoge muške kolege. U reli prvenstvu Hrvatske bila je prvakinja u generalciji klasi 78. a pobjeđivala je i na međunarodnim natjecanjima u Češkoj i Bugarskoj. Miru Nikolić nećemo pamtiti samo kao vozačicu. Bila je aktivna u svim segmentima, dugogodišnji organizator ženskog relija, prvi ženski instruktor vožnje u tadašnjoj državi, licencirani sudac i predsjednik matičnog AKI-na. Ukratko, svima draga bila je Mira, dobri duh zagrebačkog i hrvatskog autosporta.